Poštovani natjecatelji, dragi treneri, dobrodošli na prvenstvo Hrvatske u Pink Line za starije kadete, juniore i seniore. Ono što nam je posebno drago, evo, prvi puta nakon sve ove pandemije i svega ovog problema uvrstili smo i starije kadete u sustav natjecanja ove godine. Već idući tjedan imamo sljedeći natjecanje za starije kadete koji će se sa ovim rezultatima moći kandidirati za reprezentaciju i ovogodišnje evropsko prvenstvo. Koliko god smo prilike dopuštale, uvrstili smo sve što smo mogli i nadam se da ćete biti zadovoljni sa natjecanjem. Posebno mi je drago pozdraviti sve naše goste ovdje, domaćina, a pozdravio bih i gospodina Bilandžića, predsjednika Hrvatskog kickboxing saveza, i molim da se obrati sa par riječi. Hvala te, Romeo. Poštovani članovi Hrvatskog kickboxing saveza, dobro jutro i dobrodošli na državno prvenstvo u Kikvajetu sa starijim kadetima i onim seniorima koji će se održati danas ovdje u Opatiji. Kao predsjednik saveza, zahvaljujem se svima vama koji ste se odazvali pozivu, koji ste došli i koji ćete se danas ovdje natjecati. Dozvolite mi da posebno pozdravim naše goste, gradonačelnika grada Opatije, gospodina Fernanda Kirina. Lijepo vas molim da pozdravite prijateljstvo. Isto tako molim da pozdravimo glavnu tajnicu Sportskog saveza grada Opatije, gospođu Milenu Tomić. I na kraju isto tako molim da pozdravimo našeg domaćina, prvog čovjeka kickboxing kluba OFC Opatija, jedan od pionira kickboxinga u Republici Hrvatskoj, našeg dragog prijatelja, gospodina Milena Tomića. Ako Bog da, mi ćemo opet. Hvala vam na svemu što činite, evo da pomognemo ovdje i savezu i svima nama da u ovim krasnim uvjetima u Opatiji podržimo naše državno prvenstvo. Svima vama koji ste došli, želim puno sreće i uspjeha na današnjem natjecanju. Neka pobjede najbolji, neka naša medicinska ekipa nema posla, neka sjede, gledaju i uživaju u sportskom natjecanju. Želim našim sucima da sude čestito, pošteno, najbolje na vjeruje što mogu i s najmanje grešaka. Još jednom, svima puno hvala, svako dobro i puno uspjeha. Hvala vam lijepo. Mladina Marančić kao organizator. Poštovani gosti, dragi takmičari, dragi treneri, kao domaćine, evo želim vam uspješan sportski dan bez povreda, da budete dobri i veseli, da se stignete u kupat u našoj prekrasnoj Opatiji i da se zadržavamo opetnoških mjera, da što on lakše i bolje prođe ovaj dan. Hvala lijepo. Dragi sportašice i sportaši, dopustite mi da vas pozdravim u ime grada Opatije i svoje osobno ime i zaželim dobrodošlicu u naš grad. Posebno mi je drago nakon pandemije da je ovo jedno prvo jače natjecanje gdje je okupio veliki broj natjecatelja, tako da se nadam da su ona ružna vremena iza nas, a da slijede ona bolja vremena kad ćemo se više okupljati, više družiti na sportskim terenima i kada ćete vi uz druženje postizati i rezultate, znači da se sve vraća u nekakvu normalnu. Posebno se zahvaljujem organizatoru koji je poznat po vrlo dobrim organizacijama i činjenica je to da ovakva natjecanja, ovakva državna prvenstva dolaze u Opatiju prvenstveno zbog njih, jer iza njih stoji 10 godina uspješnih organizacija Fight Nighta i svega onoga što je slijedilo uz Fight Night. Ovim putem još jednom zahvala njima, a svima vama nadam se da ćete imati dovoljno vremena da obiđete i naš grad, da se možda i okupate. Ono što je najvažnije za vas, želim vam puno sportske sreće i normalno da pobjedi najbolji. Ovim činom natjecanje proglašavam otvorenim. Zahvaljujem. Prva!
Sebe, borba! Ja mogu mi udrati stopa, crveni. To je to ni crveno.